udobnosti funkcije koju obavlja, on manipuliše građanima bez ikakvog osjećaja stida i odgovornosti za te iste građane kojima manipuliše. Međutim, kao što njemu nije prvi put da ovakve pozive šalje i da na ovaj način pokušava manipulisati ljudima, tako sam uvjeren da neće biti prvi put da građani na ove njegove pozive odgovore mudro tako što će ih u potpunosti izignorisati.